ono sve pa ljudi. Albina Tisanić, zamjenica sam županijskog državnog odvjetnika u županijskom državnom odvjetništvu u Zagrebu. Što se dogodilo? U ovom trenutku ne znamo što se dogodilo. Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu rukovodi očevidom koji se provodi povodom pronalaska mrtvog tijela u stanu u zgradi meni iza leđa. Očevid se provodi u suradnji sa policijskim službenicima PU Zagrebačke. Provode se detaljni izvidi i provešće se sve potrebne dokazne radnje. Nakon što očevid bude dovršen, tijelo će biti prevezeno na Zavod za sudsku medicinu i nakon toga ćemo učiniti sve da utvrdimo sve okolnosti ovog događaja koji je predmet današnjeg rada. Nažalost, to je sve što vam u ovom trenutku mogu reći.